حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem doista vjernik svojim lijepim ponašanjem postiže deređe, stepene onoga koji stalno klanja i stalno posti. Allahu akbar. Vjernik sa svojim lijepim ponašanjem dostiže stepene čovjeka koji stalno klanja noću. Cijelu noć provodi u namazu i stalno posti danju, svaki dan provodi u postu. Čovjek sa svojim lijepim ponašanjem. Ukoliko izgradi lijepo ponašanje i lijepo se bude obhodio prema svima, postići će stepene onoga koji stalno noću klanja i onoga koji stalno svaki dan danju posti. Također Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisima pojašnjavajući vrijednost lijepog morala i korist od njega sutra na sudnjem danu kaže: neće ništa teže na vagi vjernika na sudnjem danu biti od lijepog morala. Ništa teže na vagi vjernika na sudnjem danu neće biti od lijepog morala. Subhanallah. Pa zar se nećemo već jednom nastojati odgojiti lijepo, da se lijepo ponašamo prema svima, da budemo od koristi sebi i drugima, da nas ljudi vole, da ljudi dignu ruke i dove za nas. Zar ne želimo primanje našeg ibadeta kod Allaha subhanahu wa ta'ala? Ako želimo da naš namaz, naš post, naše učenje Kur'ana, naš zikr bude primljen kod Allaha subhanahu wa ta'ala, izgradimo svoje ponašanje, lijepo se obhodimo prema svima.